Projekt Vidikovca je zamišljen na način da se uključu ribari sa ovog područja kao obilazak ribarskih pošti u turističke svrhe. Znači da turisti koji žele obiće sa ribarskim brodicama i da im na njima razumljiv način naši ribari objasne pozicije, kamo su se lovile ribe, način na koji su se lovila riba, kojim alatima. Prije izrade bilo kakvog idejnog rješenja potrebno je napraviti detaljno istraživanje. A ja iskreno sam znala jako malo o Staroj Novalji, iako sam odavde. Nisam znala da je ovdje osnovana druga najstarija zadruga na Jadranu, niti puno o ribarskim poštama, ni gdje se one nalaze. Tako da oni su meni u tom istraživačkom dijelu jako puno pomogli. Oni su meni objašnjavali gdje su ribarske pošte, kako se zovu, na koji način se lovi riba na kojim poštama. I naravno iz svog tog znanja je proizašao i cijeli koncept Vidikovca. Znači cijeli taj koncept jednog Vidikovca i klupa i pošti je prožet na način da vi kad ste u centru se nalazi ruža vjetrova sa smjerokazom ribarskih pošti i točno vizure prema poštama definiraju krajeve klupa. A opet i same klupe simboliziraju to izrezano more. Sada ovo je drugi projekt koji se financirao sa strane Lagura na području grada Novalje. Prvo je bila 2021. godine jedna ekoakcija u suradnji sa turističkom zajednicom grada Novalje. Ovo je drugi projekt, imamo još jedan projekt koji je u najavi, tako da evo, imamo puno tih stvari koje želimo i oteti zaboravu, a koje su nama i gradu bitne za očuvanje ribarske tradicije, da se kroz europska sredstva i suradnju sa Lagurom ti projekti mogu realizirati. Motivi naše prijave na Lagur natječaj kroz razne radionice Lagur Tramontane. Upoznati smo s time da je turistička zajednica isto u mogućnosti dobiti sredstva od EU fondova i to je u biti bil glavni motiv da mi možda ovaj projekt koji smo prije imali zamišljeni pokušamo odraditi kroz te sredstva i evo uspjeli smo. Lokalna akcijska grupa je bila stvarno u svakom pogledu na pomoć, podršku, edukaciju, u skupljanju dokumentacije, pripremu natječaja sa svojim savjetima, bogatim iskustvom. Jako su upućeni u proceduru za apliciranje prema europskim fondovima i povlačenje europskih sredstava. Ribarski sektor je svakako bitan kao sektor koji je kroz godine prehranjivao generacije naših ljudi, a onda kroz turizam možemo kroz gastronomiju prikazati taj dio koji se odnosi na more, na ribolov, na našu tradiciju gastronomije, kako se živi i radi uz more, ali i hrani. Ja bih rekla da je najveća vrijednost ovoga jedan spomenik ribarskoj tradiciji. Znači, nedavno, pri 20. stoljeću, Stara Novalja je bila izrazito ribarsko naselje. Tu su se svi bavili ribarstvom, znači i selo je od toga živjelo. Danas je to samo nekolicina. I mislim da je taj Vidikovac spomenik mjestu Stara Novalja kao ribarskom mjestu i toj tradiciji i načinu života nekadašnjem. Sufinancirano sredstvima Europske unije iz Europskog fonda za pomorstvo i ribarstvo.